Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Energetski info, autori Josipa Andrić. Šesnaestog aprila imamo pun mjesec u Vagi i njegove energije se već uveliko osjećaju. Energije su izuzetno jake i donose snažan emocionalni naboj koji se može manifestovati kao sukob sa partnerom, poslovnim partnerom, ali i u društvenom i javnom sektoru. Svi na nižoj vibraciji mogu osjećati strah, očaj, nervozu, napetost. Ove energije vode svakog do nekog zaključka, završetka ili kulminacije, a mnoge i do završetaka odnosa ili situacija koje su karmičke, one situacije zbog koje su patili zadnji period ili bili povrijeđeni. Nove energije isto tako su energije moći i kontrole, pa će mnogi otpustiti ili završiti sa onim ko ili što je imalo moć ili kontrolu nad njihovim životom i napokon preuzeti kontrolu nad svojim životom i ličnu transformaciju kroz snažan emocionalni proces. Mnogi će se okrenuti sebi, svom samovrijednovanju, samopoštovanju i božanskom, a put do božanskog je kroz ljubav prema sebi i prepoznavanje unutarnje božanske iskre. Koliko god može biti teško ovih par dana, ove energije nose veliko oslobađanje i buđenje, uz naravno otpuštanje nečeg starog ili starog načina življenja koji više ne služi. Naravno, tu su i uobičajeni simptomi nesanice naredna 2-3 dana, emocionalne osjetljivosti i suza. Ipak, bez obzira na vibraciju, većina će imati različite dobitke, darove, financijske, neke neočekivane. Oni na višoj vibraciji isto prolaze unutarnju transformaciju, ali na drugačiji način, kroz uvide i spoznaje i otpuštanje starih programa i navezanosti iz podsvijesti. Ipak ove energije će svima koristiti, jer sa duhovnog aspekta nose dobrobit. Već nekoliko dana su prisutne predivne božanske energije koje vode u kvantni prelazak na višu svijest, na novu energetsku platformu i na buđenje. Zato je nužno pustiti sve što koči i više ne služi, pustiti prošlost. Ove predivne energije već mnogi osjećaju i još će jače osjetiti pojačanu intuiciju, telepatiju, lucidne žive snove, dobivati jasne poruke kroz snove i od svjetlosnih bića. Isto tako i doživljavati brza manifestiranja, osjećati radost, elan i vidjeti život božanskim očima. Većina bi naredni period mogla osjećati pojačanu pospanost ili umor, stoga jer ove božanske energije rastvaraju programske kolektivne podsvijesti i to najlakše za vrijeme spavanja kada je tijelo najopuštenije. Za 2-3 dana pristiže još jedan jak energetski val, pa možete osjećati konfuziju u glavi, suhoću očiju, vrtoglavicu, pospanost, umor i da budete jako žedni. Zato pijte što više čiste vode. Kolektivno ovo je period kada će se otkriti različiti skandali vezani za korupciju, kriminal, seks, financije, koje su skrivale moćne, ali i poznate ličnosti. Isto tako ušli smo u period snažnog čišćenja majke zemlje kroz sva 4 elementa, ali najviše vodeni. Mada su prisutne poplave po svijetu, tek će se pojačavati narednih mjeseci, kao i sve nevolje sa tekućinama. Biće tu i potresa, vulkana, olujnih vjetrova, ali i nastavak inflacije, pa i nestašica nekih artikala, ovisno od države do države. Isto tako je za očekivati socijalne nemire, ali i buđenje ljudi kroz pojačanu suosjećajnost prema drugima i kroz zalaganje za prava ljudi koji su na margini društva. Šaljemo vam ljubav, autor Josipa Andrić, YouTube kanal Moj život sa anđelima, za treću dimenziju. Hvala što ste uz nas. Ne mijenjajte kanal.
Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.